Dobro, započnimo. Skupine elemenata u periodnom sustavu. Skupine elemenata u periodnom sustavu... Da nabrojim? Da. Ovako. To su... alkalijski metali? Ne, čekaj. Alkalni metal? Ne. Zemljani? Zemljano-alkalijski metali. Idemo, još nam ih fali... 16. 16? Nina, jesi li poludjela? Neću to stići naučiti. Ne, to je jako puno stvarno, a ispit samo što nije. Ali nije tako teško. Pitanje je samo prave metode učenja. Naprimjer, A17, A19. Što je to? To je formula za pamćenje. Prvo slovo riječi popratiš s brojem slova koje ta riječ sadrži. Kombiniraš ih i imaš ime skupine i gotovo. Ne razumijem. Imaš pravo, nije logično. Danas mi misli nisu bistre kao inače. Ne brini se, nije stvar u tebi, u meni je. Moram se više koncentrirati. Na kraju krajeva osnova kemije je promjena. I ako nešto znam, to su promjene. Pa vidim da razumiješ koncepte. Sada samo trebaš zapamtiti tabelu. Da vidimo. Zašto imaš Mateove bilješke? Pa jer sam izgubila svoje, pa je on meni posudio USB sa prošlim bilješkama. Mogla si i mene tražiti i ja ih imam. A sada vidim zašto se tako loše koncentriraš. Ne, nisi u pravu. Gle, posudio mi ih je u dobroj namjeri i zato sam ih prihvatila. Nego, zašto kažeš da ti misli nisu bistre kao inače? Što se događa? Nešto s mojim tatom, ali nije važno. Ali si dobro. Da, radije se vratimo kemiji. Gdje smo ostale? Ne znam, niti se sjećam.